kosmička čarolija. Uvaženi pratioci mog YouTube kanala, vreme je da u vama probudim radost i dobro raspoloženje, jer ću vam u nastavku preneti srećne astrovesti. Ja sam Velimir Remić, dobrodošli. Ovaj nedeljni dan, 10. maj 2020. godine, bit će obeležen harmoničnim aspektima koje će najpre praviti Merkur i Jupiter, jer će od 16:37 po srednjeevropskom vremenu otpočeti veliki zemljani trigon ova dva nebeska tela. Posle toga, od 18:18, Sunce iz znaka Bika i Neptun iz Riba pravit će još jedan pozitivan aspekt, reč je o sekstilu, pa iskoristite na najbolji mogući način ovaj drugi dan vikenda. Ono što je važno napomenuti jeste da će se i odloženo osjećati dejstvo ova dva vrlo protočna, harmonična, kosmička aspekta. Tako da nije samo reč o nedeljnim srećnim astrovestima, već će se to preneti i na narednih nekoliko dana u sedmici koja je pred nama. Tačnije, sve do srede intenzivno možemo da osjećamo dobru energiju, pozitivne vibracije i imat ćemo na snazi Merkur, Trigon, Jupiter, aspekt koji donosi kontakte sa ljudima koji su na poziciji, koji su uticajni. Oni koji iščekuju dobitak posla mogu dobiti pozitivnu vest, da li danas ili u toku sutrašnjeg dana, se zavisi i od ličnog horoskopa. U svakom slučaju, ovaj trigon Merkura sa Jupiterom donosi finansijske dobitke i srećne poslovne vesti. Ukoliko treba da rešavate neka važna pitanja u vezi sa inostranstvom, dobijanjem radne dozvole, vize ili kontaktiranje sa strancima i stranim korporacijama, iskoristite ovaj planetarni aspekt jer će sve ići glatko. Trigon je najpozitivniji astrološki aspekt i on se aktivira kada se dva nebeska tela nađu u rasponu od 120 stepeni. Oni koji treba da završavaju važnu papirologiju ili da potpisuju neki ugovor, treba da znaju da su odlični trenuci za rešavanje svakog vida administrativnih poslova, ali i za kupoprodajne aktivnosti. Neki od vas mogu realizovati i kratko putovanje. Ovaj trigon Merkura s Jupiterom aktivira se na 27. astrološkom stepenu. Ovaj stepen nosi simboliku blizanaca, treće kuće prirodnog horoskopa i planete Merkur. Pa će se intenzivirati kontakti sa braćom, sestrama, komšijama, ali i bližnjom rodbinom. Ukoliko ste planirali da kupite automobil, evo narednih nekoliko dana povoljna je prilika i za takvu aktivnost. Oni koji treba da polažu neki stručni ispit ili da upišu kurs ili da krenu na neko usavršavanje, imaće uspeha i u tome. Primetit ćete kod ljudi dobro raspoloženje, pojačan hedonizam, ali i susretljivost na svim nivoima, posebno na šalterima u poštama i bankama, ali i na tržnicama, u trgovinama i ugostiteljskim objektima. Merkur su misli, reči, ali i komunikacija sa drugima, pa trudite se da imate dobre misli, da ih pretočite u dobre reči, a onda ćete biti svedoci dobrih događaja na stazi vašeg života. Čuvajte se jer za vreme ovog pozitivnog aspekta neki od vas mogu da potroše veću količinu novca, da budu u fazi rasipništva, tako da nemojte obavljati neke baš ogromne kupovine ili da trošite pare na stvari koje vam sada nisu preko potrebne. Trigon Merkura s Jupiterom ukazuje da preko starijih lica koja su mudrija i uspešnija od vas možete dobiti zanimljive informacije, korisne savete i usmerenja kako da i vi postignete odlične finansijsko-poslovne uspehe. Zato nemojte se libiti da potražite savet od onih koji znaju više od vas. Sada je vreme za duhovne razgovore, čitanje duhovnog štiva i kvalitetne literature, odnosno da se posvetite rastu koji se tiče duhovne obnove i preporoda. Merkur su putovanje, Jupiter su sveta mesta, pa odlični su dani pred nama za boravak u crkvama i manastirima, odnosno da odete na neko sveto mesto i da se napunite pozitivnim vibracijama. Sljedeći aspekt koji sve to potvrđuje jeste sekstil Sunca sa Neptunom, dakle i on će od ove nedelje u ranom predvečerju početi da se osjeća i donosi nam pojačanu inspiraciju, opuštenost, dobro raspoloženje, ali snažniju veru i talas optimizma. Nekako svi ćemo osjećati te pozitivne vibracije i u dubini duše osjetit ćemo kako se nazire kraj mukama i da se pojavljuje svetlost na kraju tunela. Ukoliko ste imali neke nesuglasice i neprijatnosti sa bližnjima ili sa ljudima na poslu, iskoristite naredne dane da to sve lepo i na miran način popravite. Izmirite se sa onima sa kojima niste u dobrim odnosima, oni koji su vas oštetili ili naneli neku psihološku bol ili su vas iznervirali, potrudite se da ih razumete, nikome nije lako. Imali smo vrlo turbulentan period iza sebe, a sada polako se naziru i dani smirenja i popravljanja na svim nivoima. Povoljni su trenuci da se obratite psihijatru, psihologu, duhovniku ili terapeutu koji se bavi balansiranjem duše i tela. Sekstil Sunca sa Neptunom ukazuje da pomoć možemo dobiti od onih lica koja su u psihologiji vrlo aktivna, ali i u svetu duhovnosti, odnosno hrišćanske pravoslavne duhovnosti, zbog naglašenog znaka riba i planete Neptun koja se nalazi na 20. stepenu. Ovaj 20. stepen analogan je znaku Škorpije i 8. kući prirodnog horoskopa, pa trebamo kopati po najskrivenijim delovima duše kako bismo sve ono što nije dobro, taj duhovni korov iščupali, izbacili i dozvolili duši da doživi preobražaj i ogromno rasterećenje, a to vam dakle može pomoći svešteno lice kroz sveta mesta. Pojačana inspiracija, ali i mašta, kreativnost, intuitivnost, mnogi će više sanjati nego inače, a bit će i oni koji će želeti da konzumiraju alkohol malo češće nego što je to bio slučaj u prethodnim danima, nedeljama ili mesecima, tako da se čuvajte opijanja ili preterivanja bilo koje vrste. Ako ste umetnička duša, stvarajte, slikajte, boravite u prirodi i sve to prenesite na papir kroz pisanje pesama, poezije, životnih poučnih priča, vodite svoj lični dnevnik ili blog na internetu ili se posvetite nekom kreativnom stvaralaštvu u toplini vašeg porodičnog gnezda. Aktivirajte skrivene moći podsvesti, zamišljajte pozitivan ishod u vezi sa nekom mukom koja vas muči ovih dana, jer uz Božju pomoć doći ćete do razrešenja svake životne nedaće. To potvrđuje sekstil Sunca i Neptuna koji se aktivira dakle ove nedelje od 18:18. Aktivirajte se i vi tako što ćete kleknuti na kolena, pomoliti se, upaliti kandilo, tamjan, čitati psalme i provoditi vreme u molitvenom dejstvovanju. Neka bude mir u vašoj duši, radost u srcu i neprekidna molitva na usnama, jer samo tako ćete rešiti sve ono što vam unosi nespokoj u ovim teškim i izazovnim danima za čovečanstvo. Vi ste slušali srećne astrovesti za nedelju 10.5.2020. Ja sam autor Velimir Remić i želim vam izobilje, radost, dobro zdravlje, sve blagoslove ovog sveta, ne samo vama nego i vašim ukućanima, ali i svim ljudima koji će slušati ovu kosmičku čaroliju. Sreća je veća kada se deli, zato je podelite i vi na svoje Facebook profile i tako ćete obradovati one koji vas prate na društvenim mrežama. Do narednog slušanja i susreta u Astro studiju, srdačan kosmički pozdrav!